Dobro večer još jedanput. Evo, uključio sam snimanje. Molim još jedan feedback ako me čujete. Moje ime Balint Varga i evo sve za 10. Miloš Nemanja, Vesna, Kristijan, Pavle, Goran, OK super. Onda pretpostavljam da me i drugi čuju. Dobro da me dobro čujete. Danas će biti puno novih informacija a vi svi koji ste prošli pretprošli puta slušali imali ste bolje predavače na ovom našem webinaru, tako da danas nemate sreće, ali potrudit ću se sa nekim novim informacijama da makar koliko toliko dostignem Kristijana i Atilu. 29.10.2018. godine ima puno novosti, svakodnevno se nešto događa, objavljuje se, vidjeli ste da je Skyve izdao svoju kriptovalutu, svoj token. U drugom dijelu predavanja ću nešto reći onoliko koliko znam i o tome. I idemo naprijed, projekt se jako dobro razvija. Ja gotovo nikada ne pričam puno velike stvari o projektu, uvijek onako pokušavam staviti stati na loptu i govoriti samo realne situacije, ali mogu samo reći da oni koji nisu kupili još dionice, koji su pomalo skeptični, koji ne viruju ovaj projekt, nakon toliko argumenata. i vidjeli ste ovaj link koliko patenata Junitski ima, njegovu biografiju sam isto stavio, prevešćemo to na naš jezik i koliko sajmova, 16 velikih, najvećih svjetskih sajmova, pa mislim da stvarno je žalosno ako neko čita na forumima neke stvari koje su napisane prije 2-3 godine kada je bio izuzetno veliki rizik ući ovakav jedan projekt. Zamislite prije 4-5 godina došao je neki znanstvenik, napravio neke skice i rekao da će od ovoga napraviti veliki posao treba skupiti 450 milijuna dolara od malih investitora, jer banke ne daju za taj projekt. I on je čitav život radio na tome. Sve to lijepo izgleda. Krasno vozila će putovati velikom brzinom, bit će sigurno i super. I onda je trebalo staviti par tisuća desetaka ili još, još veću količinu novaca ovaj jedan projekat ogroman je bio rizik i vjerojatno većina ljudi koji su tada znali za Skyway nisu investirali zato što je Unitski rekao da će trebati tri godine da počne pregovarati o ciljanim projektima. Jednu godinu su nažalost izgubili zato što u Litvi su imali veliki problema i blokila na nim je bio i račun, međutim znamo da je sud dodijelio junitskom pravo i potpuno znači je kompanija oslobođena, vraćen je novac i sada još oko 20 milijuna dolara odštete će morati vlada Litve platiti junitskom da za sve one probleme što se dogodilo. Tako da smo sada već u četvrtoj godini, znači od 2014. kada je projekt krenio sa malim investitorima, ali se nalazimo pred sami kraj 12. faze. Još ovog trenutka nemam informaciju kada će ići 13. 14. ili možda čak i 15. faza. Mislim da će ovaj tjedan biti neki sastanak. Trebali bi se dogovoriti kako, kada i koja faza će biti. Tako da sa nestrpljenjem očekujemo neki sa žaljenjem zato što su planirali još kupiti mnogo dionica u 12. fazi, a neki sa velikom radošću koji su kupili već pa će već 25 ili 50% postojeće dionice više vrijediti. Uglavnom, bit će onako kako treba biti i... Čim budemo dobili tu informaciju, bit će i objavljena i u našoj Facebook grupi, a naravno i u našem back office-u Capital moći ćete pratiti i odbrojavanje kada se bude ova faza završavala. Evo dok mi ovu prezentaciju ne podigne, odnosno ne pokrene, Idemo dalje na informacije. Neki od vas možda već znate, ali neke stvari koje su izuzetno važne ćemo malo i ponoviti na samome početku. Zemljišnji ugovor u Ujedinjenim Arabskim Emiratina, koji je potpisan u četvrtom mjesecu ove godine, a u već u petom mjesecu su započele pripreme za izgradnju. A mnogi su mislili da će se tu graditi samo ekotehnopark, međutim ne samo Eko Tehnopark, jer jedno zemljište koje je namijenjeno od 25 hektara nalazi se unutar grada, još se ne zna koji je to grad, on je namjenjen za izgradnju Skyway inovativnog centra gdje će biti demonstracija, certifikacija za ovu klimatsku zonu. Znamo da je u Emiratima tropska klima, bude i po 50-60 stupnjeva noću, a ja sam neku večer gledao u jedan sat u noći je bilo 38 stupnjeva, dakle ono baš vruće to je bilo prije 5-6 dana. Tamo će biti Skyway edukacijski centar i naš institut za edukaciju i obuku stručnjaka za cijeli kompleks i za cijeli životni ciklus Skyway tehnologije. Znači za projektiranje, izgradnju, rad, poduku ljudi koji će voditi te projekte. Dakle, mi imamo jedan potpuno novi projekat koji je takav da, da, je, da nema nigdje implementirano u svijetu. Znači, ljudi koji će to voditi, koji će voditi te trase, morat će ići na neku edukaciju, a to će biti u Dubaj. Tamo će biti uključeno u to njihovo kao sveučilište, tako su to nazvali. Biti će i vozila za ispitivanje, testiranje i zašto vlastita proizvodnja? Zato da bi uklonili poteškoće i probleme prijevoza i u ovom području proizvodnih pogona u Bjelorusiji jer je bilo problema kada su prevozili čak i smiješnih da je rijeka Ovaj tok rijeke se smanjio, znači vodostaj rijeke i nije, nije mogao brod prevesti, pa su morali okolo, naokolo i na kraju e, vozila onaj juni bajk koji je trebao ići na e, Saja, je putovao skoro dva mjeseca i mi su mislili da neće stići u e, emirate jel, u Dubaji kada su predstavili. U Emiratima je dodjeljeno još jedno zemljište koje ima površinu oko 200 hektara i procijenjena vrijednost od milijardu i pol dolara. Skyway je to dobio besplatno kako bi mogli graditi i demonstrirati brzinu Skywaya. Znači brzine 500 i s mogućnošću do 600 km na sat i u drugoj fazi brzinu Skyway Hyper U do 1250 km u svim verzijama sustava. Znači iznad tla pod zemljom i pod vodom. Ja mislim da to neće biti vakumirane cijevi jer sam gledao jednu vizualizaciju gdje se iz jednostavno ulazi u zemlju, ulazi ispod vode i na taj način znači nije, nije potpuno unutri u tim cijevima. Pro, projekt Skyway inovacijski, inovacijski centar u Emiratima je pokrenut u petom mjesecu ove godine i ovo će biti najsloženiji projekt koji je u početku će biti rađen, a u stvari je već u četvrtom mjesecu će se pustiti sljedeće godine. Dakle, evo ga, še, za šest mjeseci će biti potpuno završten i pušten u pogon Puno je posla učinjeno sa kupcima, odnosno naručiteljima, uključujući i emiračene. Pardon. Imamo desetke potpisanih predugovora, ugovora, dogovora, to je Junicki rekao. Korisnici traže da se utvrdi i da se ispita Skyway sustav koji radi i ne samo u europskoj klimi, nego i u prirodnim klimatskim uvjetima Emirata. A istodobno traže da jednostavno počnu raditi na izgradnji Skyway ruta, a već u početnoj fazi građevinskih radova spremni su i naručiti i vjerovati, odnosno sklopiti ugovore za posebne ciljane projekte. Dakle, prva stvar koju je Skyway počeo raditi, odnosno graditi, pokazat će se u 2019. to će biti gradska ruta i sa tropskim unikarom u VIP verziji. Znači, to će biti onako vrlo bogato opravljen sa svim dodacima i bit će sasvim drugačiji i do sada najsloženiji stroj, odnosno vozilo. Puno je teži od električnog automobila Tesla. A ta, to vozilo Unicar je bilo poče, počelo testiranje dizajniranje u svibnju, znači u petom mjesecu ove godine, znači čim su potpisali taj ugovor o od dodjeli zemljišta. On je danas eh, završen i u bit će u četvrtom iduće godine. Eh, is, znači istestiran i prikazan, znači bit će već sposoban za vožnju. Pored putničkih sustava gradit će se i teretni sustavi u Ujedinjenim Arabskim Emiratima, uključujući jedinicu za prevoz morskih kontenera od 6 i 12 metara, odnosno oni kažu 20 i 40 stopa sve naše rute u Emiratima će biti više izgrađene nego u Ekotehnoparku u Bjelorusiji. Tamo su izgrađivali niže kako bi se uštedio novac i kako bi se moglo lakše pristupiti vozilima i testiranjima. U Emiratima će minimum 6,5 metara biti, tako da je od svih vozila, najviših vozila, da slučajno nemaju dodir sa njima. Za klijente u Emiratima morali su izgraditi i demonstrirati putove visoki performansi po teškim teretima, gdje neće biti nikakvih jednostruknih utega, težine do 5 tona, već više komponentnih tipa vlakova, težine do 50 tona, koje će biti u mogućnosti prevoziti 300 do 500 ljudi, jer su takve želje i narudžbe. Imamo i video koji je snimljen na početku izgradnje Skywaya u Emiratima, ali će se moći objaviti samo kada partneri kažu da možete. U Emiratima prikazujemo osim naše transportne i infrastrukturne sustave Skyway i zelenu tehnologiju, koncept Skywaya sa plodnim tlom, onim humusom, obogaćeno i stavljeno na krovove zgrada u kojima je zasađen vrt. Prva zgrada koja će biti izgrađena u Emiratima će biti naš ured, mjesto za sastanke i pregovore za potpisivanje ugovora. A ovaj staklenik je napravljen potpuno od drveća. Da vidimo je li podigao. Evo, podigao je i prezentaciju. Još neke informacije. Ciljni projekt u San Bernardinu, Švicarska, nije samo staza, već i kompleks objekata sa infrastrukturom za turizam i poslovanje. I u pripremi je dokumentacija za provedbu ciljanih projekata. Znamo da sam govorio na zadnjim infosastancima, da će se povećati, pa nemam još tu informaciju na koliko, jer je prvenstveno bilo za 2,5 km. Onda ciljani projekt u Talinu, u Estoniji. Proces implementacije ciljenog projekta se nastavlja, dobivaju se odobrenja, danji razvoj, razvoj, prilagodbe za odabir pilot puta gradskog i teretnog prometa, i povezano sa lučkom logistiklom, dakle i sa lukama. Zatim Hanoi Vjetnam, na Sveučilištu za transport i komunikacije Hanoi održat će se seminarski kup, skup na kojem će Kiril Badulin, voditelj ocijeka za poslovne projekte string tehnologije, to je onaj čovjek što je objašnjavao uh, ovome na sajmu u Moskvi Medvedevu, on će dostaviti detaljnu prezentaciju. <gled> Pilot projekt na području nacionalnog parka koje je odobrilo Vjetnamsko ministarstvo kulture pregovara se o financiranju i pripremi dokumenata za potpisivanje ugovora. Zatim Moskva, Rusija, pokretanje projekta puta oko grada, povezivanje jedne od stanice podzemne željeznice sa zračnom lukom vnukovo, kao i povezivanje drugog Skyway kružnog puta koji pokreće Skyway matična tvrtka. E, oko 250 km će taj projekt biti i iznosit će 2,5 milijardi dolara. U Nigeriji će se 9. studenog održavati konferencija Skyway Capital. E, tamo se očekuje oko 1000 učesnika iz Nigerije i susjednih zemalja. Biće sigurno i naši partneri tamo planirano je niz sastanaka sa zainteresiranim osobama u pokretanju teretnih i putničkih ruta. Ako ste gledali malo ovoga našega Kristijana Van Dera, koji je snimio tamo nekoliko videomaterijala po ulicama i, i, one kamione, ne znam, pet minuta je vozio pored kamiona, znači velike su gužve tamo i baš, se, baš im treba takav sustav. <clears throat> Zatim Tbilisi i Rustavi u Gruziji. Tu se nastavljaju radovi na pokretanju ciljnih projekata na razini gradonačelnika tih gradova, dakle pregovori su u tijeku. Onda u Argentini radovi na pokretanju ciljnih projekata su u tijeku. Sporazum se dogovara sa partnerskom konzultantskom tvrtkom za uspostavljanje zajedničkog pothvata za latinoameričke projekte. Dakle, ne samo za Argentinu, nego Uruguay, Brazil, Chile i ne znam koje još, Bolivija, tamo ove zemlje. Ugovori će biti potpisani u skoroj budućnosti, tako da sa prvim zaposlenicima. Onda imamo San Petersburg, Rusija, ciljani projekt, inicijacija. U tijeku su pregovori sa zainteresiranim predstavnicima Leningradske regije. U pripremi je njihov posjet Marini Gorka. Znamo da većina delegacije kada dođe u Marinu Gorku, nakon toga se potpisuju u gori. <clears throat> Ovaj projekt će ići preko nekoliko gradova, znači Moskve, Jekaterinburg i tako dalje do Vladivostoka. 8462 km, a vrijednost će biti 20,5 milijardi dolara i navodno ruske banke 70% žele investirati. Zatim idemo u Belgiju, dobivene su dobre vijesti o pokretanju ciljnih projekata, o Sjedinjenim američkim državama, znači u Belgiji se pregovaralo, priprema se pokretanje ciljanog projekta, i o uspostavi zajedničkog pothvata. Znači, jedan projekt u Americi, naravno to ne smije sada otkriti gdje je. Mi znamo da tamo Skyway planira jedan veliki projekt od Los Angelesa do Las Vegasno, odnosno obrnuta. Niste mi ništa pisali pa mislim da me ne čujete, ne znam da li da nastavljam kaže da, dobro, onda se čujemo, onda možemo ići dalje. Trenutno u pregovorima ima oko 170 milijardi dolara. Znači više desetaka potpisano, neki se sada potpisuju. Onda imamo 4,4 milijardi dolara u Rusiji. To je autoput Moskva-Minsk, Vilnius i Kalinjingrad. To je isto u pregovorima. Onda autocesta u, u Emiratima Dubaj i Šarijah, 5,5 milijardi dolara. 8,8 milijardi dolara Bolivija, linearni željeznički pogon. A pitali su Juninskog kada će početi izgradnja ciljanih projekata, ovih koji su sada već u dogovoru ili potpisani. Kaže, iskren odgovor ću vam dati od 6 do 12 mjeseci, od trenutka kada potpišemo ugovor. I rekao Junicki, mogla bi nam se pružiti prilika, odnosno najavio da Skyway investitori ulažu djelomično ili potpuno u Hyper U brzinsku rutu. Ali to će onda još on odlučiti da li ćemo ići i na to. Ono što je važno da svi shvatimo da smo se preselili u fazu pripreme i izgradnje ciljanih projekata. Da, Indonezija Josip zaboravio sam 42 milijarde i to je spomenuto isto, samo se nisam pribilježio. I u Indoneziji su jedan od 10 milijardi spominjali da je taj najdalje otišao. I vjerojatno će tu prva izgradnja ići. Inače u Indoneziji će se isto naravno raditi i proizvodnja ovih vozila, a tako i proizvodnja stupova i tih žica, struna, što je sve potrebno. Znači, Indija, Indonezija i Emirati tamo su već, znači, pripremaju se i ovi znači osim ciljanih projekata i proizvodnja. ali imamo mi još o ciljanim projektima kasnije u prezentaciji zato u biti nisam to ni pribilježio ovdje kao novost znači ovo su bile ovako najveće novosti <clears throat> zašto Skyway? znam da ima danas ovdje i novih ljudi koji možda prvi puta slušaju ili su bili na nekom predavanju u nekim našim gradovima gdje držimo javne otvorene prezentacije o ovome projektu. I potrebno je da objasnimo zašto je taj sustav i kome je on potreban. Prvo trebamo definirati da je ovo jedan projekt koji financiraju mali investitori, znači većina malih investitora. I trenutno je 350 tisuća ljudi uključeno u ovaj projekt sa investicijom od 15 do 150 tisuća dolara. Znači tko kako može i koliko si može odvojiti. Jako je dobra stvar što je kompanija dala mogućnost da ljudi investiraju mjesečno. Tako da si mjesečno odvajaju 25 dolara, neki 20-22 eura. I praktički su napravili za one starice gospođe Babuške što je izovu u Rusiji koja ode na tržnicu i proda svoje kolače ili nešto što napravi ili neko povrće i onda uštedi da mjesečno može platiti jednu ratu i da ima i ona dionice od skyv Tako je bilo i zamišljeno. junitski je zamislio i najavio veliku stvar da će biti iz 50 zemalja investitori u SkyVeu. Danas je zabilježeno 350 tisuća ili više i e, iz 182 zemlje su ljudi investirali u Skyway. <clears throat> tako da je i Unijski nije imao dovoljnu viziju. Za Maldive nisam čuo još ni jedan projekt, tako da stvarno ne znam. Uglavnom, radi se potpuno jedna nova infrastruktura, dakle na postojećim cestama, željeznicama ne mogu ovozi ići i to je upravo ta ideja da se izgradi jedna nova infrastruktura koja će zamijeniti vremenom ovu zastarjelu i nesigurnu tehnologiju. Ja evo moram konstatirati tu živimo u okolici Osijeka. U sedam dana dvojica 32-godišnjaka su poginula u prometnoj nesreći. Mislim žalosno, ali to se svaki dan događa i, to je, to, je, jedan jako veliki i ozbiljni problem. A čak što više kad poznajete te ljude, jel'o? A ovo ovaj je projekt koji omogućuje da na siguran način putujete, da ne morate vi voziti, znači da sjednete i da dođete do tog mjesta. Kao kad sjednete u vlak ili u avion, ali na jedan potpuno sigurniji način. Ovi putnici i njihovi prijatelji rodbina koja, koji su putovali, ovim indonezijskim avionom koji se, ne znam, jučer srušio 189 ljudi, to je isto jako velika žalost tragedija koja će godinama ostati, jel, zabilježena i to nikada ljudi neće zaboraviti. E upravo, upravo je to važno da, da mi imamo jedan takav sustav. Ono što je bitno, da je ovaj sustav otporan na mnoge klimatske promjene kao što su vjetar mogu znači orkanske bure podnositi mogu poplavu mogu, mogu čak i potrese jel zemljotrese na taj način zato što je rađeno od takve lake elastične konstrukcije i nema nikakvih problema za prijevoz sam junitski ima trenutno visu, preko 700 kvalificiranih stručnjaka koji rade u ovom timu, a on kaže počeo sam sam, pa je onda krenio sa 25 ljudi, danas preko 700 specijalista. Ima jedna web stranica gdje se sada isto traže ljudi za zaposlenje u Skywayu, tako da ako neko ima afiniteta, zna jezik, želi raditi u Minsku ili biti neki suradnik, može slati životopis i javiti se. Kad pogledamo, promet je katastrofalan u čitom svijetu. Da li zapad, da li istog. Znači, svugdje imamo velike prometne gužve. Infrastruktura je zastarjela, loša. Zagađenje je veliko. Svaki dan gotovo pročitam u jednim novinama, internet novinama, da njemački gradovi, evo pričao sam sa momkom koji je bio iz Švedske, Švedska isto, znači, dizele izbacuju, sutra će to biti benzinci, evo, noćas opet gorivo poskupljuje, jako, čak negdje 4-5%. Dakle, to je sve, ide na, na, na džep vozača, zagađuje se okolina, a mi imamo jednu novu tehnologiju, koja ja vjerujem da će biti jedna najjača, najvažnija u svijetu za 5 do 10 godina. Junitski je prije 17 godina počeo testirati u Moskvi, odnosno okolici Moskve, da bi danas imao potpuno, znači gotovu jednu infrastrukturu, patentirane proizvode, znači imamo čak u Americi gdje je zapravo, zaštićen unibus, dizajn unibusa Rusija, Kina, Japan, Australija, 23 zemlje Europske unije. Znači, svjetska organizacija za intelektualno vlasništvo. Znači, imamo 77 patenata koji su zaštićeni. Imamo tvornicu. Oni koji su 2013. dok nije firma ni postojala, nego su posudili novac niskom, pa 2014. Oni nisu ni mogli zamisliti kako će to izgledati jedna super moderna tvornica. Evo tu je adresa u Minsku, znači ona postoji, tu se proizvode vozila, nisu tako jednostavno koliko izgledaju, znači iznutra su oni složeni, ali su sofisticirani, moderni i omogućuju jako sigurnu vožnju ekipa ljudi koji rade, to nisu obični radnici, oni su svi inženjeri, znači moraju rješavati probleme, naravno junitski je na čelu, bez obzira što toliko putuje, ali u kontaktu je stalno sa tom službom. Onda su napravili Eko park u kojega je uloženo već do sada 350 milijuna dolara pet trasa izgrađeno, jedna laka trasa koja se sada završava, jedan teretni program, u dva navrata je 10.000 ljudi posjetilo, dakle nismo slali nekog momka da ode i vidi tamo da zaviri, nego u 2017. 5000 i u 2018. 5000 ljudi i mi smo se vozili ovim vozilima, dakle oni stvarno postoje. I onda kad neki forumaš piše da je pokucao na neki ured u Moskvi i niko nije se javio, ne postojeća adresa, onda je to jako jadno i još jadnije kad na neko čita takve neke stvari. Dakle imamo gotove komercijalne proizvode, što se ne bi moglo reći za mnoge navodno konkurente, a jer ova tehnologija trenutno ne postoji, znači ni jedna druga kompanija nije razvijala do sada ovu vrstu tehnologije. Svi projekti će biti znači, omogućeni da se postave solarne i vjetroelektrane, znači vlastita proizvodnja, off-grid sustav da ne ovisi o drugima, Tehničke karakteristike vozila su fascinantne. Jedan unibike koji prevozi dvije osobe pri brzini 100 km na sat troši na 100 km samo 3,2 kW električne energije. To bi u Hrvatskoj bilo oko 6 kuna. Dakle, toliko košta vožnja za dvije osobe, znači po osobi 3 kune ili manje od pola eura. <kluh> Unibus... On troši 9,9 kW električne energije kad se podijeli sa 14, znači manje od 1 kW, znači oko kunu, kunu i pol goriva potroši na 100 km po jednoj osobi. To je stvarno isto nevjerojatno. Jel? A naravno gradska vozila idu 150 na sat. Kapacitet koji se gradi sada u Emiratima je 50.000 putnika na sat, a to može jedan klasični unibus znači imati takav kapacitet. Ovo je ta trasa sa naj, najtanji žičani transport. Evo vidite tanje nego prsti ili unitski kaže kao Mobitel i zahtjeva vrlo je zahtjevan, dakle može biti na dva stupca udaljena do 6 km, ali već sada u projektima je stavljeno na 2 do 3 km i idu dvije takve žice, strune, 6-7 puta jača od čeličnih sajli. Ovo smo snimili u Ekotekno parku, prevozili su putnike, mi smo 2100 nas se vozilo. Oni koji nisu stigli, oni idu sada autobusima i po 150 ljudi dnevno primi Eko tako da se i oni mogu provozati sa ovim vozilima. Uglavnom to su tamo koji su uh, bliži. Juni <gled> Wind, vozilo sa... Uh, za, za dva putnika, vrlo zgodno, znači može se voziti u gradu, može se u međugradski zatim dron, ne ulazim danas toliko u detalje jer imamo još informacija, ali čisto ovako da dobijete. Dron je koštao 4,2 milijuna dolara, 600 km je radijus i može tonu i pol tereta prevoziti. Unimobil, gradski automobil za, za dva putnika, Ovaj Unimobil je specijalno prilagođen za, vozila, za vozača koji je u invalidskim kolicima i prvo je vozilo na svijetu koje omogućava da sa invalidskim kolicima osoba uđe bez ičije pomoći. Kompaniju koju su kupili u Slovačkoj za brzo punjenje baterije i koji su planirali proizvoditi električna vozila, evo urodilo je plodom, tako da imamo i to u ponudi. Za 10 sati na 220 volti se može napuniti baterija i radi uskretanje 120 km, dakle može se vozati po gradu i brzina 100 km na sat, čak i za grad malo i previše. Zatim, problem rješenja morskih luka. Znamo da u, lukama, u velikim lukama brodovi moraju čekati više od 20 dana, to je taj uni kont koji će se sada, to je u fazi proizvodnje, 6 do 12 metara i da može prevoziti te kontejnere i za 17 sati da je jedan veliki teretni brod i napravi utovar ili istovar, a odjedno mogu i do 50 brodova znači vršiti utovar, istovar i to je ono što je posebno što će omogućiti pojeftinjenje znači za transport. Evo sama tehnologija tračnica, šina je posebna, čelična glava, čelične sajle, cijevi za široko pojasni internet, za struju, unutra šupljina ispunjena betonskom i gumiranom smjesom i na taj način omogućuje znači, vrlo tiho putovanje. Kotači su specijalni, znači imamo kotač, elektromotor i kočnicu u jednom. To je potpuno inovativni proizvod od Junickog, ima sličnosti kod električnih bicikala, ali naravno ne te kvalitete, jer električni bicikli traju možda godinu ili dvije, a ova vozila će juriti velikom brzinom. Ovo je konkretno kotač od Unibusa, koji juri 600 km na sat, a sljedeće godine pred kraj ljeta ćemo moći se provozati u pravoj znači trasi u emiratima infrastruktura dakle stanice povezivanja ona se gradi i to ćemo sljedeće godine isto moći vidjeti isprobati sigurnosni sistemi kod ovih vozila znači imamo vlastiti kontrolni sistem imamo gps imamo sigurnosni to znači kada vozilo ide jednom brzinom a vozilo ispred njega ide manje on automatski usporava ili ako stoji prepreka na putu već ne znam na koliko stotina metara potpuno stane i da se vidi da se otkloni ja. To je ono što sam spominjao, kontrolni centar, ljudi koji će upravljati ovim projektima po gradu ili međugradskom, Transnet se zove taj sustav, oni će ići na tu edukaciju, oni to nazvali kao sveučilište, gdje da će moći kontrolirati. Koliko košta? Ako usporedimo kamionski promet dvostruko, odnosno željeznički, kamionski četiri puta, metro šest do osam puta skuplji i magnetna željeznica preko deset, petnaest puta skuplja. Tako i što se tiče očuvanja okoliša, što se tiče održavanja puno jeftinije, vidjeli ste koliko malo troše ova vozila i što se tiče sigurnosti, daleko smo, znači imamo najviše prednosti u odnosu na druge. Ovaj e, sajam u Berlinu je bio 16. sajam na kojem se e, Skyway pojavio i mislim da je to jedna velika stvar, e, trebate znati da ti sajmovi koštaju jako puno, da je nekoliko milijuna dolara uloženo u, e, znači, u te sajmove i, i e, investirano. U Dubaju je bio taj sajam ove godine. Tu su predstavili Unibike, tu su se predstavili arapskom svijetu. Nakon toga, arapi su došli iz emirata u. Minsk i u Minsku, odnosno u Marini Gorka, tamo su vidjeli kako izgleda ta tehnologija, potpisali su ugovor četvrtom mjesecu, petom mjesecu počela gradnja. Naravno nama to nije bilo otkriveno, jer Junicki stalno kaže da je on inženjer, on nije showman da skače, da trči, da pokazuje, nego kada bude izgradio, onda će naći pokazati što je napravljeno. A znamo da i druga strana medalje kada se malo previše priča o projektu, onda ima e, onih kompanija kojima to nije u interesu pa onda malo podmetnu nogu, pa spotaknu, pa slome nogu i tako pokušavaju na sve moguće načine i putem medija i putem potplaćivanja kako su direktora Indonezijske e, sestrinske kompanije Skyway potplatili. <gles> Tako da na sve moguće načine. Ali SkyVe ima prosperiteta. I za onim konjim kojima se praši ili ne znam kako ide ta poslovica. Nije bitno. Znači, bi, bit će nešto od, od Skyvea i to je dobro kada nas drugi već i primjećuju. Uglavnom vidjet ćemo sada iza faze ovi ovaj arapi. Da li su otkupili još jednu, možda dvije, kako će se raditi do, dogovaranja. Za dobrim konjem se diže prašina. Eto, hvala, Vesna. Inotransajam je pokazao nešto novo, potpuno novo u željezničkom prometu. Junicki je predstavio svoj unibus koji je juri 500 km na sat, a nas nekoliko sretnika koji smo otišli u Berlin smo mogli sjediti u ovom veličanstvenom vozilu i oni ljudi koji su radili tamo u Inotransu su rekli, svi su dovukli neke željeznice, vagone, jedino su Bjelorusi dovukli raketu. I upravo tako je raketa koja ide 500 km na sat, ima šiljastu njušku, meni više djeluje kao jedan delfin, vrlo lijepo, udobno, futuristički, a ono što je zanimljivo da ovaj prototip već vozi. Dakle, on je gotov proizvod koji će sada raditi testiranja što se može u ekoteknoparku, parku, a naravno vožnja do 500 km za čega će se tražiti certifikat će biti dobivena u Dubaju i tamo će onda on već raditi prve vožnja. Jedno moderno vozilo, šest sjedala, šest vrata, unutri si možete podešavati sjedala, hlađenje, grijanje, temperaturu hla, e, tih sjedala, dakle sve ono što je potrebno da bi se kvalitetno vozili. E, Minsk, Moskva, 700 km, sat vremena i 40 e, minuta e, će trajati vožnja i mislim da će to biti jedna fantastična stvar. Ova slika nam govori sve. Jedan promet koji je do sada funkcionira, koji će i dalje funkcionirati, jel? znači neće nestati asfalti, barem sljedećih nekoliko stotina godina. Ali e, infrastruktura koja omogućuje sigurno vožnju da životinje e, ne stradaju, da pješaci ne stradaju, da nema sudara, nesreća. <gled> To će biti fantastično i to ćemo moći za šest mjeseci vidjeti uživo. Što je Skyway radio? Pa jedan odgovor A, Junitski pobjegao sa našim novcem. Drugo B, Junitski je napravio 12 različitih prototipova. C, Junitski je napravio ove prototipove i potpisao više desetaka ugovora. Preko 130 projekata se pregovara, vidjeli ste gotovo 200 milijardi dolara, pazite, to nije mala stvar, to je jedan jako veliki kolač, čak i ovako za uh, Europu i Aziju, gdje će se graditi, naravno Afrika, Južna Amerika, Australija isto. <hums> I uh, Mislim da odgovor ne treba tražiti, treba samo otvoriti oči i vidjeti koliko je ovaj projekt napredovao. Imamo projekte u Indiji, to smo već spomenuli, ranči 129 km, 926 milijuna dolara i tisuću ljudi će raditi na ovom projektu tri godine. Sam ministar Indije je bio u posjetu konzul, odnosno ambasador Indije. Pa imamo kod Dale Lame jedan projekt, 42 junibusa, 30 milijuna dolara. Onda imamo pametne gradove, to je jedan poseban projekt koji je, za koje je Junitski dobio diplomu, jer je predstavio na Indijskom sajmu, pet predstavnika je bilo, i to će se graditi, znači pametni novi gradovi koji će povezivati sve sa električnim pogonom, dakle sve čisto, dakle ljudi se vraćaju prirodi, vraćaju se obnovljivim izvorima energije, odnosno tu se ne vraćaju nego koriste. I samo Indija želi 90 takih pametnih gradova izgraditi u skorijoj budućnosti i zato smo tamo. Takve gradove je i Abu Dhabi naručio, milijardu i pol dolara. Junicki je spomenuo sada u jednom intervju da im je najveći problem pjesak, a naravno to se zna zato što je onaj okrugli pjesak, i da su naručili ne znam koliko milijuna tona velikih betonskih blokova koje će postaviti na temelje tih zgrada da mogu, znači, nesmetano e, izgraditi tako visoke nebodere. I oni će biti na tim umjetnim otocima i mogu ići na 2 do 3 km razdaljine i bit će povezani kao sa liftom. <hlaski> jako lijepo izgleda i ako budemo putovali sljedeće godine u Dubaji, onda ćemo otići u Abu Dhabi da vidimo koliko su napredovali u ovim projektima. Evo sada to je taj projekt Šarijah. Ovo je neslužbena informacija, ali znamo da će prva faza ići 25 km, brzine do 500. To će ići i komercijalna i testna staza. Ova gradska će biti puštena u pogon, a krajem, odnosno krajem ljeta sljedeće godine će ići i test, znači i testiranje, certifikacija Unibusa koji Juri 500 na sat. U drugoj fazi 60 km brzine i u trećoj fazi 1250, to je ona preko cijevi koje će isto Junitski raditi. Znači, sjeverno Dubaj je zračna luka i još malo znači tu ovaj šarjeh. Ovo se drži još uvijek u tajnosti. E, Arapi ne vole isto govoriti kada se nešto gradi, nego kada se već može pokazati. I naravno bit će jako sretni jer će kod njih biti prvi u svijetu. Eto to je onaj projekt od San Petersburga preko Moskve, Jekaterinburg i tako do Vladivostoka. Kasnije će biti povezano sa Japanom. A Junitski je rekao da on može napraviti ove cijevi preko Atlantika da se poveže i SAD. To će vjerojatno biti u planu za nekoliko godina, a možda, možda se budemo jednom i tamo provozali. Projekti u Brazilu, Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska. Ovaj projekt u Mađarskoj koji će ići pa vjerojatno preko Slovenije, ako žele povezati Mađarsku i Italiju. Dakle, tu su isto krenuli, to su neslužbeni podaci, uvijek moram naglasiti. Znači, Mađarska povezati sa Italijom, jer Italija želi oko 30 projekata, pogotovo kada im se sruši onaj nadvožnjak i političari su sada, sada je to na političkoj bazi i jako se razmišlja o takvim stvarima. Estoniju smo spomenuli, Kazahstan isto tako, Švicarska jel, San Marino, Turska, Indonezija i Argentina. U Ukrajini nismo spomenuli, pregovori se vode za tri projekta, navodno su već i potpisani ugovori i na Krimu u Rusiji isto su nastavljeni ugovori. Tako da evo to je ti nekih skoro 200 milijardi dolara. To je strašna cifra. A Junitski je rekao da 15-20 projekata mogu pokrenuti sljedeće godine, znači izgradnju. Evo, mi smo investitori u ovaj projekt. Znači, potpuno inovativan, potpuno ekološki, nova vrsta transporta. Svatko će ga koristiti, ali baš svatko, od male bebe do najstarijih osoba koje ima i 100 godina, ako želi otići malo putovati negdje ili u gradu, dakle, apsolutno svi će moći koristiti. A što to znači ako imamo proizvod ili uslugu koji svi koriste, jedan mobitel ili televiziju ili nešto što ljudi svaki dan gledaju, znači da imamo jednu jako dobru stvar u rukama. Mi sada možemo biti dio ovoga projekta. Možemo kupiti dionice, odnosno udjele koje će kada kompanija izađe van na vanjsku burzu, biti dionice i možemo imati ostvariti jednu profit. Znači investitor ulazi sa određenom sumom novca, ima jednu ideju, jedan projekt, netko je nešto smislio, investitor ne mora znati kako će ta funkcionirati, koje probleme ima Unibus ili koje nema, kada prođe određeno vrijeme, kada se projekt završi, investitor ima malo veću sumu novaca. Kod nas prevedeno na naški, ako platite 1000 dolara, kupit ćete 50.000 dionica. Ta vrijednost prvim danom izlaska na burzi će vam vrijediti 50.000 dolara, jer 1 dolar će biti jedna dionica na burzi. Ako prodate, onda ste ostvarili prohit, ako ne prodate, onda ćete morati primjeti dividendu, 20% neto dobiti kompanije će isplaćivati dioničarima. Znači onaj koji ima 100.000 dobit će, ne znam, 100 dolara, koji ima milion dionice dobit će 1000 dolara ili puta 10, sve ovisi kako će kompanija raditi i kako će kompanija poslovati. Skyway kao Skyway ne prodaje dionice, ona nema veze sa mrežnim marketingom, zato je formirala tri kompanije koje to rade, znači unutar korporacije. Skyway Capital je kompanija koje smo mi članovi i koja, preko koje mi možemo kupiti ove dionice. Registrirana je u Londonu, u Engleskoj, a ured je u Moskvi. Evo naš Mihajlo je bio tamo, posjetio je, tako da nam je poslao sliku i rekao da ured postoji. Znači to smo mogli i primijetiti. 87 je trenutno zaposlenih u, u tom uredu. Imamo više paketa na odabir. Znači možete platiti jednokratno možete uzimati mjesečno, možete na djecu kupovati ako netko želi. Imate pakete odjednom na od 5000, 10, 25 i 50000 dolara. Njih sve možete i na mjesečnoj rati plaćati, a imamo i ove pakete za babuške od starta 250, znači 25 dolara i ja vjerujem da i studenti koji nemaju primanja, koji se ovako nešto zarade, mogu sebi privuštiti jedan takav paket. Senior paket, stabilni ili biznis, znači od 25, 50, 100 i 200 dolara mjesečno. Ovaj od 200 već ima 96 tisuća dionica. Znači, pitanje je samo naše odluke, mi nikoga naravno niti želimo nagovoriti, uvijek kažemo da postoji rizik, bez obzira što je već kompanija toliko otišla pa je sada samo vremenski rizik, ali opet kad neko investira nešto, on želi za to dobiti. Naravno kompanija ima u ugovoru da ako nakon tri godine niste zadovoljni sa dobitkom, vi možete potražiti vaš novac nazad, Dobit ćete ga i dobit ćete 3 do 4 posto kamate zato što ste pomogli ovu kompaniju, ali ja mislim da takve osobe nema jer je od prošle godine to dozvoljeno. Znači, ako netko želi od ovih od 2014 koji su uložili, može tražiti nazad novce. Nisam čuo da je i jedna osoba to tražila. Možda da se odužilo još pet godina, onda bi svi tražili. Ali kad je već kompanija toliko napredovala, onda naravno nema smisla. Za svaki paket dobijete ugovore, za svaki paket dobijete potvrdu da ste platili toliko i toliko dionica. i ako želite, možete si za 10 dolara naručiti certifikat original od holdinga, dakle to nije od Skyway Capitala, Skyway Capital možete isprintati, ali od holdinga koji će ići na burzu. Znamo da ima dva holdinga, ukupno 133 milijarde dionica i 65 milijardi ide na prodaju, 49%. Da li, da li će sada svih 133 milijardi izaći van na burzu ili ne, to će još unitski odrediti, ali to je maksimum koliko će izaći ako odredi. Dakle, više od toga sigurno ne ide. 10 dolara vam košta taj certifikat i oni vam pošalju sa tom cijenom na vašu kućnu adresu. Imamo još i tablice gdje možete birati od 15 dolara, jednokratno 30, 50 do 150.000 tisuća dolara. Moja preporuka je registrirajte se u Skyway Capital preko linka koji vam je dao vaš preporučitelj, verificirajte si račun da vam se otvori kompletan back office i tada možete pregledati na miru. Imate 7 dana, ako u 7 dana kupite paket ili pakete, dobit ćete još 10% na bilo koji paket. Ako ne kupite, imate po ovim tablicama i po ovim cijenama. U 2018. i 2019. došli smo do toga da se projekt implementira, to znači da možemo postavljati, graditi ne samo Ašov, nego i bager i dron, znači sve što je dostupno. Kada kompanija zatvori svih 15 faza, ima pokrenute iz, ili izgrađene projekte, sasvim dovoljne da bude dovoljno jaka, a to je nekih 10 do 15, tada naravno može se okrenuti da izađe van na burzu London i Tokio i nominalna vrijednost vidjeli ste na certifikatima je 1 dolar, dakle to je već e, ta vrijednost, a kako kompanija bude zarađivala na taj način će ići znači i povećanje vrijednosti. U 2018. kako su najavili, Prvo su htjeli sa švicarcima jedan projekt, međutim pokazalo se da previše informacija moraju dati van kompanije, a to Junitski nikada ne dozvoljava, tako da su krenuli i pokrenuli vlastitu kriptovalutu sami sa svojim stručnjacima i sada je 25.10. Skyway izdao jednu milijardu tokena. Prvo je omogućio Onim prvim investitorima, dakle prvih 50.000 investitora mogu sadašnje osnivačke dionice pretvoriti u Skyway token. Prvih 5.000 će moći taj Skyway token odmah pretvoriti u novac, a ostali i mi koji budemo mogli kupiti te Skyway tokene nakon isteka, Ovih 30 dana, mislim da je sada već desetak dana, odnosno 6 dana je isteklo. Nakon toga, ćemo mi moći isto znači kupiti, kada se to, to je, taj token služi za financiranje ciljanih projekata. I e, imate ovu web stranicu, mislim da je već e, svi imate, ako slučajno neko nema, evo ja ću staviti tu, da imate na engleskom, e, ruskom i na vijetnamski su danas stavili jezik, znamo da je, evo ga, da je tu, Evo ga, znači za 26 dana i 3 sata. Tako. E, ovo su znači projekti koje će se financirati od sa time i one će biti znači na kripto burzama, to znači da svako ko je investirao moći će to pretvoriti u bitcoin, u dolar, euro, kune, bilo koju valutu. Evo, Uh, što se tiče tih tokena, koja je cijena tokena, to nam nisu otkrili. Koliko će za dionicu dobiti tokena, ne, ali je jedno predavanje sam malo gledao na, na YouTube-u. Jedan predstavnik znači firme je rekao kada bude 10 milijuna kilometara izgrađenih cesta, da će jedan token vrijediti minimum 1000 dolara. Dakle, u svakom slučaju će biti jako dobra investicija u tokere. Ako neko bude htio, moći će valjda zamijeniti. Evo još te informacije nemamo što se toga tiče. Uglavnom, jedan mali dio ide samo znači, za marketinške troškove jedan veći ide za taj solar power plan, a komercijalni kargo projekti, znači najveći dio ide. Junitski je rekao da želi imati tu kriptovalutu i za, znači za plaćanje, za prijevoz, ali za financiranje jer su puno manji troškovi i brže se isfinancira za, za projekt. Ne znamo vrijednost još, Evo, ja svaku informaciju koju budemo imali, čim dobijem, odmah ću objaviti. Naravno, službene informacije, ako je nešto neslužbeno i ovako čujemo, onda to moramo naglasiti, znači da nije. Da li će se... Da li ćemo moći da konvertujemo naše akcije tokene? Pa ja mislim da hoćemo, ali nisam siguran još za ovih znači 50 tisuća i više. Jer ja mislim da nisam ni u tih 50 tisuća. Dejanka pita da li će se investiranje u ciljene projekte koristiti u slučaju tokeni ili će biti paketi za novac. Pa to će tokene će se moći kupiti sa novcem. Znači ne samo iz dionica. Ja mislim da će biti isti tokeni za plaćanje i za ciljane projekte. Jer ne vjerujem da će Skyway izdati još neku kriptovalutu. Ali evo, Mađari su isto ljuti. Još nisu dobili konkretne informacije. Naš Skyway Capital se ništa još nije oglasio. Dakle, ništa ekstra nismo dobili. Ali evo, ovako su nas malo sada zapalili i Tako da, evo, nakon 26 dana, u biti će se onima koji će moći zamijeniti dionice, pojaviti u back office -u. A kada pređe, znači istekne taj pred ICO, onda će moći i ostali. Da, bit će ovaj jako jednostavno to, pa isto kao i onaj, znači za kupovinu tokena, bit će u back office -u i to će biti jednostavno za kupiti. Dobro, evo, ja znam da ima sada puno pitanja u vezi toga, ali evo, ovo što ja znam, to smo sada e, rekli. A čim budemo dobili nešto još konkretno, uglavnom, e, evo, sada možemo, možemo birati još u 12. fazi kupiti dionice, znači, ići će brzo tokeni i objavit ćemo... E, čim budemo znali i za fazu. Ne znamo još na kojim mjenjačnicama, ali rekli su na svim važnijim, znači Binance, ne znam, Bittrex, HitBTC ili evo, znači tim mjenjačnicama. Pa bit će Marice, referal bonus, naravno. Samo za tokene, ja mislim da će biti nešto manje, neće biti toliko kao za dionice. Ili će biti do manje dubine. Uglavnom sada to razrađuju još ili već imaju gotovo samo eto neke finese. Pa će nam to pripremiti. Eto, tako je. Moramo spasiti planetu. Jer ako ovako nastavi za 200 godina se neće moći živjeti na zemlji. I sada su već i, i oni koji su se obogatili na nafti počeli malo razumnije. E, razmišljati i pripremati. Evo, e, 9 sati je i 5 minuta. Iskoristimo još ovo malo preostalog vremena. Ja sam siguran da će u 11. mjesecu biti 13 ili 14 faza i e, moći ćemo još onda zadnji dana i kupiti i rezervirati pakete. Svi koji ne znate kako to treba, imamo upute, stavit ćemo. Uglavnom 10-15 dana ćemo imati svi vremena da si još uzmemo. Uglavnom, e, po meni je dobro imati osnivački kapital. To je jedna dugoročna stvar koja uvijek ostaje, a lako je zamijeniti poslije u e, tokene. Još nemamo za e, pakete, znači repeat, znači ponavljanje paketa. To ćemo znati kada se objavi ta faza ili čak možda malo kasnije. Evo, hvala lijepo. Želimo svima i dalje ugodnu večer i čujemo se sljedećom prilikom. Vidimo se.